U svijetu rastuće globalizacije suvremena zakonodavstva i zakonske okvire nedvojbeno treba ojačati. Regulacija i procesuiranje izazovi su demokratskih društava koja nažalost bilježe porast netolerancije. Posebno ću se osvrnuti na govor mržnje na internetu. Postoje brojni primjeri koji nerijetko predstavljaju uvertiru za nasilje digitalne platforme, različite zatvorene komunikacijske skupine, odnosno kanali, plodni su tlo, plodno su tlo za multiplikaciju poruka mržnje, često s dalekosežnim posljedicama. Sjetite se cyberbulinga i djevojke Nicole Fox. Govorili smo ovdje u Europskom parlamentu o njezinom slučaju. Vršnjaško nasilje, prevelika izloženost mladih nasilju, predstavlja ozbiljan problem današnjice. Istraživanje EU Kids Online pokazalo je da je gotovo 50% djece bilo izloženo nasilju na internetu. Ovo nije pitanje ograničavanje slobode govora. Radi se o zaštiti prava svih građana da žive bez straha od diskriminacije, nasilja i mržnje. Sloboda govora ne smije postati sloboda za širenje mržnje i tu napravimo razliku.